Sveti oče Srpske pravoslavne crkve, poštovana predsjednice vlade, uvaženi gosti, dragi domaćini, svi dragi ljudi i dobre volje koji ste se danas okupili. Hvala vam svima što ste danas došli da zajedno od nevine su ostali jer su znali da ostaju na svome. Da ostaju u svom domu, u svojem zavičaju kao Srbi. Kao pripadnici autohtonog naroda koji stoljećima živi na prostoru Hrvatske. I to kroz brojne države i režime, zajedno s hrvatskim narodom. Stotinama godina sudjelujući i doprinoseći zajedničkoj povijesti i izgradnji zajedničkog društva. Sve što su oni postali i ostvarili kroz svoj životni vijek, postigli su ovdje u Hrvatskoj. Svoju kuću, svoje familije, svoje imanje, svoje grobove. Sve njihovo je bilo tu, u Varivodama. Kao i onih koji su izbjegli u nadi da će se vratiti. Ostali su, iako nisu imali iluzija da će im ostanak biti lagan, bar u početku, ali vjerovali su da ih nitko neće ubiti. Da takvi stari i nemoćni ne mogu biti nikome prijetnja. Da ih nitko neće označiti neprijateljima, drugom stranom, stranim elementom. Iskreno, i ja sam tih dana bio naivan i vjerovao da neće biti ubijanja starih i nemoćnih. Da to jednostavno ne može biti. Prije mjesec dana, nedaleko odavde, bili smo u selu Gošić. Je 27.8.1995. oko 16 sati podne ušao bijeli auto u selo i ugasio živote 7 starih i nemoćnih koji su ostali nakon Oluje u svojim kućama. Gdje je zločin negiran, da ga nije ni bilo. Da je država reagirala u skladu s ustavom i zakonom, da je rekla dosta radi Grubora ili Uzdolja, Mokrog polja, Kijana ili Gošića, možda se ne bi dogodio zločin u Varivodama. I ovi ljudi bi poživjeli svoju starost još neko vrijeme u miru. Jer ista puška je počinila zločin i ovdje i mjesec dana prije u Gošiću. Ista puška je ubila 16 ljudi, 9 ovdje, 7 u Gošiću. Starih, bespomoćnih i uplašenih ljudi. Ubojice su ubile u Gošiću i bez straha i grižnje savjesti su došli mjesec dana nakon toga u Varivode i nastavili svoj krvavi pohod. Možda su ubili još negdje, ali to vjerovatno nikad nećemo saznati. Za Varivode je država reagirala. Istraga je pokrenuta odmah, ali ona je bila traljava. Iako su potencijalni počinitelji brzo pritvoreni, napisana je loša optužnica, u kojoj je stajalo da je zločin počinjen iz koristoljublja. Od takve optužnice se na kraju odustalo, jer je bila neodrživa. I na tome je stalo. I ostalo ima 20 godina. Ali nemojmo da nas to obeshrabri. Ono što zločinci koji su počinili zločin nisu očekivali, a nisu očekivali da ćemo se ovdje okupljati, da ćemo se sjećati žrtava. Da nećemo u ime žrtava tražiti osvetu, da nećemo ići putem mržnje. Da ćemo se sjećati i spominjati žrtve i u Kijevu kod Knina, i žrtve Široke Kule, i Bačina kod Hrvatske Dubice, i Lovasa, i Škabrnje, i svih drugih stratišta Hrvata ubijenih najviše 1991. Jer za nas žrtve i zločinci nemaju nacionalnost. Naša zajednička poruka s ovog mjesta je jasna. Svaki ratni zločin se mora kazniti. Neovisno o nacionalnosti počinitelja i žrtve. Da, žrtve. Ne smijemo dijeliti. I žrtve ne dijelimo, već dostojanstveno komemoriramo. I zato su i važni politički iskoraci koji doprinose širem sagledavanju i razumijevanju ratnih sudbina i prihvaćanju tuđih stradanja. To je težak put, jer naše društvo je ljudski nesavršeno. Često nema razumijevanja za druge i postojeći uklesani narativi
i stereotipi se teško mijenjaju, ali na tom putu treba ustrajati. Jer ako ne pričamo o tome, ako ne govorimo o tome, ako ne govorimo o zločinima, ako se ne sjećamo žrtava, ako ne tražimo pravdu, oprost i pomirenje, rane će teško zacijeliti. A to nam svima treba. Ljudima koji žive u ovom kraju to treba. Koliko god da ih ovdje živi. Ljudi žele da se osjete ravnopravnim građanima na svom kamenu, u svojoj avliji, u svom zavičaju. I ovo naše okupljanje svake godine je naš doprinos u tom smjeru. Da zaliječimo rane i okrenemo se budućnosti. Žrtvama neki vješaja pamjeta.